Mogu li živi održavati vezu s mrtvima? Postoji li neki paralelni svijet u kojem se kreću sjene umrlih ili njihovi duhovi i mi s njima možemo komunicirati? Brojni su primjeri ljudi koji komuniciraju sa duhovima mrtvih i to je, nažalost, naša realnost. Čak i u Bibliji postoji jedan primjer zazivanja mrtvog čovjeka gdje se on uistinu pojavljuje. To ćemo danas obraditi u emisiji. I, nažalost, sve je veći broj ljudi koji idu kod spiritista, postaju spiritisti i bave se s tim. Ili koriste usluge nekih medija. I jedan oglas na web stranici sam pronašao gdje 45 eura košta 50 minuta razgovora sa mrtvima. Problem je što mnogi ljudi ne znaju kad razgovaraju s mrtvima da razgovaraju s demonima. I upravo ćemo o tome razgovarati u današnjoj emisiji, jer je to najveća đavolska obmana, razgovor s mrtvima. I zato ostanite sa mnom. Dobrodošli na YouTube kanal Biblija na dlanu. Ja sam Dario Kovačević i drago mi je da ste na mom kanalu. Za vas imam besplatnu Bibliju koju vam želim poslati. Javite se na ovaj mail i napišite svoju adresu i broj telefona i šaljem dakle u ove zemlje koje su ovdje naznačene i vjerujem da ćete dobiti i uživati u besplatnom primjerku Svetog pisma. A mi sada idemo na našu temu. Kao što sam rekao, u Bibliji ima jedan primjer zazivanja mrtvog čovjeka. Idemo pogledati kako je Šaul dozvao mrtvog Samuela. I kad se Filistejci uskupiše, iziđoše i kod šunama se utaboriše, skupi i Šaul sve Izraelce. Oni se utaboriše na Gilboji. Kad Šaul ugleda tabor Filistejaca, pade u tjeskobu i uplaši se veoma. Zato upita Šaul gospoda, ali mu gospod ne dade odgovora, ni u snu, ni preko Urima, ni preko proroka. I vidite što se sad dešava. Šaulu je trebao savjet, jako se uplašio, nije znao što da radi. I to je često glavni uzrok odlaska ka mediju, ka osobi koja zaziva duhove, zato što mnogi ljudi su ožalošćeni i jako su tužni i žele se utješiti i zato idu razgovarati sa mrtvima. Često trebaju savjet za posao, za karijeru, teško im je, treba im pravni savjet. Neki su opet s druge strane radoznali, mistično je i to nekako ljudi vole. A neki zabave zovu duhove i to je zaista realno iskustvo i to ljude privlači. Ali kasnije, nažalost, se teško iz toga iščupati, izvaditi ili spasiti. A vidite, pošto je Šaul cijelog života bio buntovan i nije slušao Boga, nego je uvijek po svom, Bog mu se više nije niti obraćao. I zapazite ovdje, Bog mu nije davao odgovor. Bog nije htio blagosloviti njegov način života. I mjesto da traži Boga oproštaj i pokajanje, on je samo tražio način kako da se izvuče iz ovog problema. Pošto je on i dalje nastavio živjeti po svome, on sada sa svojim buntovništvom ide još korak dalje. I sad ćete vidjeti što on radi. I Šaul zapovjedi slugama svojim. Tražite mi ženu koja zaklinje mrtvace. Ja ću ići k njoj i upitati je. Sluge njegove govoriše mu. Evo, u Endoru ima žena koja može zaklinjati mrtvace. I vidite sada što Šaul radi. Odlazi kod vraćare. On se preslači da ga ona ne prepozna iz jednog važnog razloga. Pazite sad ovo. Šaul je sve te žene vraćare istrijebio. I Šaul se učini nepoznatim, obuče druge haljine i zaputi vraćen od dva čovjeka. Sad u noći dođuše k onoj ženi. Reče. Vraćaj mi zaklinjući mrtvace i daj mi dozovi onoga koga ti kažem. Žena mu odgovori, pa ti znaš što je učinio Šaul. On je istrijebio u zemlji zaklinjača mrtvace i vračare. Zašto mi mećeš zamku da me ubiješ? Vidite, isti taj Šaul je protjerao zazivače duhova. On je znao što je Božja volja, on je bio upućen u ono što nama Sveto pismo govori o ovakvim pojavama, ovakvim ljudima. I sad pazite Božje uputstvo. Ne obraćajte se na zazivače duhova i vračare. Ne pitajte ih za savjet. Oni bi vas opoganuli. Ja sam Jahve,
Bog vaš. Pazite dalje. Ako se tko obrati na zizivača duhova i vračare da se za njima poda javnom bludu, ja ću se okrenuti protiv takva čovjeka i odstranit ću ga iz njegova naroda. Vidite da to Bog ne blagosilja. Što više, pazite ovo. Čovjek ili žena koji među vama postanu zazivači duhova ili vračari, neka se kazne smrću, neka se kamenuje i neka njihova krv padne na njih. I zato sam upravo stava da bi sve te zazivače duhova, sve te tarot karte i noćna bdijenja uz neke astrologe, sve bi to zabranio jer to Bog uopće ne odobrava. Pazite decidirano što kaže Bog. Neka se kod tebe ne nađe nitko tko bi kroz oganj gonio svog sina ili svoju kćer, tko bi se bavio gatanjem, čaranjem, vraćanjem i čarobnjaštvom. Nitko tko bi bajao, zazivao duhove i duše predaka ili se obraćao na pokojnika. Evo, Bog je decidirano rekao, nemojte se s tim igrati, zato što je tu velika moć obmane. Ogromne su posljedice ljudi koji se idu svojevoljno staviti pod utjecaj nečastivoga. Zato što osobe koje će se pojaviti, duhovi koji će se pojaviti, oni će se pojaviti u identičnom izgledu, ton glasa, boja glasa, isti izgled, sve će biti identično. Dakle, đavo će to replicirati i zato mi vidimo da se u ovom slučaju replicirala pojava Samuela. Tada ga upita žena, koga da ti dozovem? On odgovori, dozovi mi Samuela. Šaul je upita, kakva je obličja? A ona odgovori, izlazi starac, ogrnut plaštem. Tada Šaul spoznaje da je to Samuel, pa pade licem do zemlje i pokloni se. I kao što vidite, on je prepoznao Samuela koji je bio identičan i nastavlja sad pričati s njim. A sad ću vam prezentirati zašto znam da to nije bio Samuel. Nama Sveto pismo kaže u Propovjedniku 9.5.6 sljedeće. Živi znaju još da moraju i umrijeti, a mrtvi nemaju više znanja, niti se nadaju plaći jer im je spomen se zaboravio. Odavno je nestalo ljubavi njihove, mrži njihove, vruće žudnje njihove i zauvijek nemaju više dijela u svemu što biva pod suncem. Dakle, nema nikakvog udjela, ništa što je pod suncem. Znači, na ovoj zemlji oni više nemaju nikakvih dodirnih točaka s ljudima. Oni ne mogu biti u istom, ne mogu biti u kontaktu, ne mogu biti u komunikaciji zato što je Bog to zabranio i nije moguće pričati sa mrtvim. Ja sam već snimio emisiju i prikazao što se dešava s čovjekom nakon smrti. On spava, on više nema niti kogniciju, nema osjećaja, nema sjećanja, nema ništa. Tako da Samuel sigurno ono bio nije. I zapazite, zašto bi Bog koji izdao tako stroge naredbe i zabrane u pogledu vraćanja uslišio zahtjev vraćarice i dopustio Samuelu da se pojavi na zemlji u ime poziva ovog zazivača duhova. Dakle, ne bi Bog to dopustio. Onda nam ostaje zapravo logično pitanje. Ako to nije bio Samuel, tko je to bio? Evo vrlo jasni odgovor. 2. Korinčanima 11. poglavlje daje nama rješenje. Jer takvi ljudi, lažni su apostoli, prevarljivi poslanici koji se pretvaraju u apostole Kristove i nije čudo jer se sam Sotona pretvara u anđela svjetla. Nije čudo jer se sam Sotona pretvara u anđela svjetla. On se pretvara u dobre ljude, u svete ljude, u plemenite ljude. On koristi sve moguće oblike prevare da zadobije prednost nad ljudima koji su nažalost naivni. I vidite da konačni ishod njegovog života je bio smrt. Šaul je poginuo i to se uglavnom dešava ljudima koji imaju veze sa đavlom. Ali ono što je interesantno, Biblija opisuje ovo iskustvo Šaula kao izrazito negativno. Šaul umre zbog nevjernosti koju bijaše počinio prema Gospodu, jer ne bijaše pazio na riječ Gospodinovu i također jer bijaše ispitivao duh jednog mrtvaca da bi ga savjetovao. To je bilo zlo koje je Šaul napravio. Odvrgnuo se od Boga
još k tome je išao kod žene da zaziva duha, mjesto da se drži Boga i da ga Bog savjetuje. Dakle, on je nastao u svom buntovnom duhu i kao takav je poginuo. I nažalost, mnogi će tako biti prevareni. Mnogi su i danas prevareni i mi moramo biti svjesni da će đavo sve više djelovati što se približava kraj svijeta. Jer nama proročanstvo kaže sljedeće. A duh govori jasno da će u posljednje vremena odstupiti neki od vjere slušajući lažne duhove i nauke zlih duhova. Lažne nauke i lažne duhove, mnogi će njih vidjeti, slušati i biti njima usmjeravani. I sad pazite što kaže Otkrivenje. To su naime duhovi đavolski koji čine znake i izlaze kraljevima sveg svijeta da ih skupe na boj za veliki dan Boga svemogućega. I evo, nažalost, mnogi političari su savjetovani upravo od onostranog, upravo od nadnaravnog, sami demoni, sam đavo njih inspirira i vidjet ćete da na kraju će sve ljude objediniti baš upravo đavolska sila koji će ih usmjeriti sa svojim savjetima i to je nažalost naša realnost. A vidite šta kaže Sveto pismo. I ako vam reknu pitajte vračare i gatare koji šapću i guču, odgovorite im. Ne treba li narod da pita Boga svojega, zar da pita mrtve za žive? Tražite zakon i objavu. Tko ne govori tako, njemu više nema zore. Vidite da Bog decidirano upozorava ljude. Nemojte se igrati sa tim stvarima, nemojte se igrati s demonima, jer oni će vas prevariti. Vi se trebate držati Svetog pisma, tu se nalazi svaki savjet, tu se nalazi praktični primjeri, praktične opomene, usmjerenja, tu se nalazi Božja riječ koja će nama dati smjernicu u našem životu. I upravo zato nas Bog želi sačuvati od velike obmane, od razgovora s mrtvima, jer to nisu mrtvi, to je direktan razgovor s demonima. I zato čuvajte se demona, čuvajte se lažnih anđela, čuvajte se lažnih objava, jer bit će ih sve više. Moja želja je da vas Bog sve blagoslovi i da se držite Svetog pisma kao nikad prije. Želim vam obilje Božjih blagoslova, a mi se vidimo u sljedećoj emisiji.